Tijekom 1950. i početkom 60. godina iz Hrvatske su masovno bježali mladići koji zbog svojih godina nisu mogli imati nikakvu ulogu u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Na bijeg su se odlučivali jer se nisu slagali s protuhrvatskim i protuvjerskim jugoslavenskim komunističkim režimom. Odlaskom u inozemstvo uključivali su se u različite emigrantske organizacije. I veliki broj ljudi u emigraciji je išao u Hrvatski oslobodilački pokret i društva koja su bila pod pokroviteljstvom Hrvatskog oslobodilačkog pokreta. Hrvatski oslobodilački pokret je oslonio svu svoju politiku na čekanje zapadnih sila da one poduzmu nekakvu operaciju. Vjerovalo se da će doći do sukoba na liniji istok-zapad, pa da bi u tim momentima oni eventualno i zatrebali tu hrvatsku snagu. Problem, nažalost, sa hrvatskom emigracijom, barem u nekim dijelovima, je u tome što naprosto nisu prepoznali, to može biti stvar elite koja vodi hrvatsku političku emigraciju, oni naprosto nisu dovoljno jasno vidjeli trendove. Oni su trendove mogli uočiti neke već 48. godine kad je Amerika u 2 dana promijenila zapravo dotadašnju politiku. Zato je ta nova generacija emigranata iz 50. i 60. osnovala Hrvatsko revolucionarno bratstvo, tajnu radikalnu organizaciju hrvatskih emigranata, spremnu na samostalne oružane akcije i geriljsko ratovanje. Razlika je između ostalog što je ta organizacija, rekao bi politički, pa i revolucionarno, odnosno vojno, svoje članove jednostavno rečeno drilala, odnosno spremala za dati moment koji će doći, svi su vjerovali u to, koji će doći u smislu obračuna sa Jugoslavijom u vojnom smislu. Bila je tajna organizacija, zamišljena je kao tajna organizacija i razvijala se kao tajna organizacija. Nekako po ustroju, moglo bi se reći, ti revolucionarnih pokreta u svijetu. Na istim osnovama je radilo i Hrvatsko revolucionarno bratstvo kao tajna organizacija. Za razliku od svih drugih emigrantskih organizacija, članovi bratstva svoje su akcije primarno usmjeravali prema Jugoslaviji. Mi smo to shvaćali na način da hrvatski narod ima pravo na svoju hrvatsku državu i slobodu. Jel? Da ima pravo na demokraciju, a da bi to postigao, govorimo opet o članovima Hrvatskog revolucionarnog bratstva, dakle izvjestan broj tada mladića van Hrvatske, a i u Hrvatskoj vjerovatno pojedinci su vjerovali da imaju pravo upotrijebiti i silu. Do početka 60-ih jugoslavenske su granice bile zatvorene. Protivnici komunističkog režima na zapad su mogli jedino bijegom. U prvoj polovici 60-ih stvari se polako mijenjaju. U nemogućnosti da ta država riješi osnovne gospodarske probleme, našli su se u jednom katastrofalnom položaju nezaposlenosti. I oni su našli rješenje u tome da otvore granice. Jugoslaviju tada napušta nova, 3. generacija emigranata, prva koja to čini legalno. Plan obračuna s njima već je na stolu jugoslavenske tajne policije. Podmukli rat koji slijedi trajaće koliko Jugoslavije. U razdoblju od pada Rankovića 1966. godine do sloma Hrvatskog proljeća 1971. godine ubijena su 22 emigranta, 5 su preživjeli atentate, a 1 je otet i doveden u Jugoslaviju i tu je procesuiran. I ovi atentati, ovako rigorozno priređeni, imali su i tu svrhu da radnike zastraše kako ne bi imali neku efikasniju saradnju sa hrvatskom političkom emigracijom. Kada se 62. godine vratio s odsluženja obveznoga vojnog roka i Franjo Goreta podnio je zahtjev za putovnicom. Kad je Goreta zatražio putovnicu
da bi otišao na rad u inozemstvu. On tada još nije znao da je njegov trener boksa Josip Senić Nadinko Pepa već pobjegao iz Jugoslavije i postao jedan od vođa Hrvatskog revolucionarnog bratstva. Ali ja mislim da su oni imali to u očima. Oni su znali recimo da smo mi dole u tvornici alata u Novoj Gradiški, da dole bila sala gdje smo mi boksali, razumiješ ti? Da je Senić bio dole, da sam ja bio dole, da smo mi skupa išli nastupali, da smo mi bili dobri prijatelji. Agent UDBE rekao mu je da će dobiti putovnicu, ali da je obvezan jugoslavenskom konzulatu u Stuttgartu dojavljivati sve što zna o hrvatskim emigrantima. Prve spoznaje o tajnoj policiji Goreta nosi još iz dječačkih dana. Stričevi su bili ustaše. Za to je platila majka. Tako da je moja mater bila negdje oko godinu i pol dana u zatvoru bila. Samo znam kad je došla, to je pričala. Je se skinula do pojasa gola i masnice po leđima plave ovako. Da je pokojna teta je donijela i organ i jastuk u zatvoru u Novu Gradišku. Jer ona obišla sve zatvore. Šibenik, Split, Dubrovnik, Mostar, Sarajevo, Banju Luku, Zemun, sve te zatvore, Osijek, sve ona to obišla. I onda u Novoj Gradiškoj sve do kraja čine. I ja kad sam vidio one masnice, ja im nisam zaboravio. Premda je isprva sumnjičav, Goreta je ipak uzeo putovnicu i otišao u Njemačku. Ondje je uskoro naletio na Senića. To je isto bila slučajnost. Neš mirova da smo se mi našli na cesti. Na cesti se našli i kuti pepora, kuti ovdje. Razumiješ ti? I tako onda odšli na piće, sjedli, čakulali. Goreta je nakon nekoliko dana položio prisegu HRB-u i dobio konspirativno ime Mika Marković. Na zahtjev policajca iz Nove Gradiške o cinkanju emigranata nije se ni prije osvrtao, a kamoli sada kada je postao član bratstva. Bilo je dosta slučajeva da su posebice neki mlađi ljudi dolazili u emigraciju kao ekonomski emigranti i sad preko noći bi neki od njih postajali onako žestoki i prežestoki Hrvati koji su zazivali bombe, kalašnjikove i slično. Dvadesetak dana nakon prvog susreta sa Senićem, Franjo Goreta morao je u konzulatu produžiti neke dokumente. Zvao mene u sobu, razumiješ? Vamo tamo da se vidimo, da popričamo šta ja mislim i to. Ja sam morao reći da treba čuvati Jugoslaviju. I onda su oni zagrezli odmah. Moj Goreta, šta ti kažeš na 20.000 maraka? Ali... Ma ne. Maraka za 4 srdača. Senić, Šimundić, Turk i Geza Bašti. Lijepo nas riješiš, njih 4, dobiješ 20.000 maraka. Šta mi kažeš? 20.000 za 4 srandača. Sve ću da ti objasnim. Moraš da budeš lovac zver. Hladnokrvna zvera.
Ajde, uzmi taj pištolj. Ja ne znam kako su oni to mene gledali da su oni se ubrzali, da odmah kaže pičku materinu daj ubi 3 čovjeka. Ili 4. I za svakoga 20.000 maraka da ću dobiti. A možda se dogovorimo još pa da dobiješ neku nagradu, kuću ili stan. Uskoro su kod njega u Karlsruhe stigla i 2 agenta UDBE, direktno iz Beograda. A Senć je tad, kad su oni meni zvonili na vrata, Senć je spavao kod mene u krevetu. Razumiješ ti? I onda sam ja išao u hotel, jer su rekli da su oni u hotelu da dođem tamo. I u hotelu sam ja sjedio s njima i dogovarali smo se šta da se radi. Ja kažem, kako vi mislite da je bilo najbolje? Razumiješ ti? Onda je tu padala riječ da njih treba proglasiti kao udbaše, da su protiv hrvatske stvari, razumiješ ti? I da ih treba likvidirati. Na nekoliko sljedećih susreta agenti UDBE požurivali su Goretu da ubije 4 svojih suboraca iz HRB-a. Dok je on odugovlačio, UDBA je već kidnapirala Gezu Paštija i odvela ga u Jugoslaviju. Na zadnji sastanak, suprotno običaju, konzul Savo Milovanović došao je bez pratnje. Sad kad sam ja vidio da oni pritišću, drugog izlaza nema, ajde, vamo tamo, razumiješ, i onda smo se mi našli. Našli smo se zadnji puta. To je jebena stvar, to treba. Obećao se da ćeš napraviti, ne praviš, šta je? Ili. Franjo, moraš biti ladan. Ladnokrvna životinja. Moraš da budeš lovac zver. Razumeš ti to? Lovac zver. Ja sam otišao na WC, pogledao sam šta ova moja stvar ili radi, jer ja znam da su oni naoružani bili oba dvojica, jer oni su uvijek jaket ovako malo nastano da ja vidim, razumiješ, svačaš. Ja sam imao još jedan sanžer, ali sam imao ga za ovog drugoga, za ovog Ratka. A Ratka nema. Savo, jesam ja vaš? Kako je to pitanje? Pa naravno da si naš. Ja!
Okružni sud u Stuttgartu osudio je Franju Goretu 21. travnja 1967. na 8 godina zatvora. Jugoslavenski konzul u Stuttgartu, Sava Milovanović, tražio je 1966. godine od Franje Gorete da ubije 4 hrvatskih emigranata. Umjesto njih Goreta je ubio istog tog konzula, pa je nakon izlaska iz zatvora predstavljao živu metu za ubojice jugoslavenskih tajnih službi. Pričali smo neovisno, shvaćamo mi da je on u tom razgovoru nabacio, ja bio stanjem da je on razbojnik, da on pričao atentate. I ja sam samo govorio da ja njega mogu ubiti svako vrijeme, to sam, on to htio da zna, i ja sam rekao da spavam ja kod njega često, subotno nisam, on je tada sam bio samac, nije imao djevojku, i ja sam kod njega dolazio svako vrijeme. Iza obračuna s Franjom Goretom stajala je Splitska UDBA. Suradnik UDBE, koji je nakon raspada Jugoslavije o svemu progovorio, odugovlačio je s ubojstvom. Neko vrijeme je prošlo, kad su mene pozvao ponovno da se hitno dođe u Zagreb. Željić je mene već počeo masovno pritiskat da ja Goretu ubije na spavanju, čak bi predlagao da uzme željenu štangu pa da mu otučem glavu. To je bilo kraj stadiona Svešnjaka na hotelu, imao sam sportni nekakav u restoranu i on nas sam rekao kad je danas su dođe 2 čovjeka iz Beograda večeras i ti ćeš poći ima nazad i dovećeš i plani ustan. Sve se kao svoje prijatelje koji su trgovci oružje i oni će obaviti posao. A nazvao sam i Franje na telefon i govorio sam mu da će doći neki prijatelji moji koji će mu kupiti pravo. Franjo Goreta preživio je 2 atentata, 1977. i 1980. godine. Ovdje na broju 52 Gärtnerer Straße u Saarbrückenu krajem 80. odvijao se pravi revolveraški obračun. Ja na vrata čovječe, ja sam uvijek stavio nogu naprijed. Znaš, nogu naprijed i onda odskrnjim da vidim u pičku mate. Vidim ja njima na očima čovječe da su oni koji ja, Bog te malo, jebeni igrači. I sad ja ne znam šta ću. Malo mene zbunilo, ja hoću nazad, pa naprijed da zatvorim vrata. Skočiše one oba dvojica na vrata. A ja vidim, ima 45. A ja meni pod jastukom, u sobi, a moja soba zatvorena. U istrazi je utvrđeno da je suradnik Splitske UDBE Dragan Barać pod pseudonimom Boris za likvidaciju Gorete angažirao 2 njemačkih kriminalaca, Georga Hubera i Adama Lapčevića. Ja čovječe kad vidim da ne mogu zatvoriti vrata, može derat, vidim da ima, razumiješ ti, mora derat, razumiješ ti, nemam ja šta više čekat. I ja se krknem kroz ona vrata, čovječe, probijem rupu, razredno vratima i na krevet odmah. I onda kad sam počeo pucat, prvi metak da je pogodio ovog četnika iz Crne Gore. I onda sam ja opalio, 4 je opalilo metka i onda su oni bris dole ni stepenice, on je pogodio sestru mi. I onda sam ja skočio, vidim da oni bižu dole, vidim sa strane, sa kreveta, i ja sam skočio isto i gađam ovoga Hubera ozgora i zašteka 5. metak. Ja sam vidio da se uvijek robio. Ja sam tad već na sudu bio odlučio da kakam istinu. I zahtjevao sam, i to postoji novinama dati svaki, zahtjevao sam da se ispravi sudice. Ja nisam smio govoriti na sudu. Ja sve što se dešavalo vidio i mojih kući. Da? I sudac se na to pristao, ispraznio i ostavio novinama.
Sutra dan prije suđenja dobio novine, dnevne i našao 6 odgovor na sudu. Ja sam shvatio da je pokova pamet, bilo šta govori. I tada meni više nije preostalo nego da uzme kaznu na sebe i da mučim. Zemaljski sud u Saarbrückenu osudio je Dragana Barača na 13 godina zatvora, Georga Hubera na 14 i Adama Lapčevića na 8. Atentatori su uhićeni i osuđeni na dugogodišnje robije. 10 godina kasnije, Franjo Goreta i njegov atentator Barač susreli su se u Hrvatskoj vojsci. Tada mu je Barač otkrio prave nalogodavce njegova ubojstva. Da se nađemo ja i Barač i da se kao, ajde, ja njemu opraštam i to. Ja sam mu oprostio. Šta ćeš s kukavicom? Iza atentata na njega stajao je šef odjela Splitske udbe za borbu protiv emigracije Blagoje Zelić. Franjo Goreta protiv njega je podnio kaznenu prijavu. Postupak je obustavljen jer je Blagoje Zelić u međuvremenu umro. Kad je glavni stan Hrvatskog revolucionarnog bratstva imenovao Marijana Šimundića glavnim logističarem u Europi zaduženim za nabavu oružja i eksploziva, Splitska udba zavela je najveći stupanj obrade nad njim. Još kao mladac, 56. godine, Marijan Šimundić, zvani Crni, bježi iz Jugoslavije. Ne želi služiti vojsku. U Njemačkoj u Stuttgartu među prvima pristupa Hrvatskom revolucionarnom bratstvu. Za Šimundića je po mjestu njegova rođenja zadužena Splitska udba. Podvrgnut je takozvanoj općoj obradi. Agenti ga rutinski prate kao i mnoge druge emigrante. I tako sve do travnja 67. kada doušnik blizak ljudima iz vrha HRB-a dojavljuje vijest da je Crni promaknut. Odluka je pala. Zaduženje da ga prati do potpune eliminacije dobio inspektor Splitske udbe za emigraciju Vice Sopta. Tako piše u presudi Zemaljskog suda u Stuttgartu. Vice Sopta je pogodnu osobu za ubojstva Marijana Šimundića pronašao u njegovu susjedu iz Imotskoga, iz Prološca Donjega, Jozi Cvitanoviću, koji je bio suradnik udbe i prije nego što je otišao u Njemačku na takozvani privremeni rad. Komunist na liniji i Titov pristalica u Sovjetskom je savezu obučavan za obavještajne zadatke. Cvitanović nije uopće bio zatvoren, povučen čovjek, nego je otvoreno pričao o svojim vezama s Jugoslavenskom službom sigurnosti. Nije bilo lako poslati Srbina iz Srbije da se uključi u rad hrvatske emigracije. Ali je sasvim logično da su poslali Hrvata, vrbovali Hrvata da djeluje protiv hrvatske zajednice. Atentator je morao riješiti ključni problem. Kako namamiti Šimundića koji je dobro znao za njegove odnose s udbom? Jer nagradna svota mjeri se u desecima tisuća tadašnjih njemačkih maraka. Upravo je 36-godišnja Bruhilde bila Cvitanovićev mamac, njegova dama iz rukava. Udbin agent će Šimundiću podmetnuti vlastitu ljubavnicu. S njom je živio u Stuttgartu, dok ga u Splitu čekala zakonita supruga s 5 djece. Optužena je voljela Cvitanovića, bila je po svojim vlastitim navodima seksualno ovisna o njemu i nadala se da će se rastati. Da mu nije pomagala u planiranom dijelu, morala je računati da će ga izgubiti, što je bezuvjetno htjela izbjeći. Ljepuškasta, zaluđena Njemica bila je spremna na sve. Sama priprema ubojstva Marijana Šimundića započela je nasrtljivim udvaranjem stanovite Doris Andreas, koja se zapravo zvala Brunhilde Koblenz, što u tom trenutku Marijan Šimundić nije znao, kao niti to da njome zapravo upravlja Jozo Cvitanović, koji je u dogovoru sa udbom započeo sa pripremama njegova ubojstva. Fingirajući požudu, presretala ga je, pzivkala, ostavljala mu poruke, slala pisma. I tako danima, tjednima, sve do kobne večeri kada je Crni pokleknuo pred njezinim dražima. Piće 2, kako to biva, i potražili su prikladnu osamu u predgrađu. Da bi izmjenjivali danje nježnosti i obavili spolni odnos, na što ga je optužena ponašanjem ohrabrivala, odvezao se Šimundić osobnim automobilom u Stuttgart-Wallimdorf.
Iako prekaljen godinama ilegale i konspiracije, Crni ništa nije posumnjao. Nije niti slutio da se radi o klopki, da ih prati Udbin Kiler. Citirajmo opet presudu. U očekivanju ljubavnog užitka, Šimundić nije ništa posumnjao ni kada je optužena, kako bi ubojici omogućila slobodnu liniju pucanja, otvorila prozor, unatoč vanjskoj temperaturi od maksimalno 6 do 8 stupnjeva. Šimundić je sat vremena iza ponoći, 13. rujna 1967. godine, ovdje, na ovom mjestu, ubio Udbin suradnik Jozo Cvitanović iz Prološca Donjeg pokraj Imotskoga. Cvitanoviću je u ubojstvu pomagala Brunhilde Koblenz, s kojom nakon ubojstva bježi u Jugoslaviju. Ubojice 16 godina bezbrižno žive u Splitu. U Jugoslaviju bježe s unaprijed pripremljenim putovnicama. U Splitu će Cvitanović voditi paralelni život. Službeno s obitelji, ali i dalje ljubujući s Brunhilde alias Doris, koja je dobila gradski stan na korištenje. Narod ima pravo boriti se za svoju slobodu. Narod ima pravo u svojoj samoobrani i za svoju slobodu boriti se i normalno u svakoj toj oružanoj borbi bude i mrtvi. Ali on ima cilj, a ne njemu nije smrt sredstvo za preživljavanje kao što je bila u Udbi.
Nakon što je istekla njemačka putovnica optužene, uz pomoć Cvitanovića dobila je jugoslavensko državljanstvo. Njemački zahtjev za izručenje ostao je bez rezultata. Optužena i optuženi živjeli su posve nesmetano, premda je njihovo djelo bilo poznato tamošnjim istražnim organima. No Cvitanović 83. godine umire od raka. Njegovu ljubovcu, usamljenu, bez obitelji, ubrzo obuzima nostalgija za Njemačkom. Brunhilde Koblenz, u nadi da je njezin slučaj zaboravljen, odlučuje posjetiti Njemačku. Uhićena je u zračnoj luci u Stuttgartu, osuđena na 9 godina zatvora. Postoji značajka umorstva, podmuklost. S obzirom da je Šimundić izmjenjivao intimne nježnosti s optuženom, nije se mogao obraniti kada je Cvitanović zapucao. Optužena je svjesno i hladnokrvno izazvala te okolnosti. Posmrtni ostaci Marijana Šimundića preneseni su u domovinu 39 godina poslije ubojstva. Krunoslav Draganović kraj rata dočekao je u Hrvatskom državnom predstavništvu u Vatikanu. Rim je upoznao još tijekom studija na Papinskom sveučilištu, pa se nakon Sarajeva i Zagreba, gdje je bio profesor na Teološkom fakultetu, tamo i vratio. Krunoslav Draganović se našao u Rimu ne svojom voljom, nego mu je tako određeno od njegove crkvene hijerarhije i zatekao se tamo u vrlo kritičnim trenucima koje su bili popraćeni dolaskom vala izbjeglica sa raznih prostora Jugoslavije, zbog rata, naročito nakon kapitulacije Italije, kada saveznici preuzimaju nadzor nad tim krajem. Svojim poznanstvima Draganović se nesebično koristio pomažući izbjeglicama nakon propasti NDH i Blajburške tragedije. Draganović nije simpatizirao Pavelića, ali mu je bio spreman pomoći. Nije simpatizirao mnoge ljude iz ustaške vlasti, ali je bio spreman pomoći. A isto tako da se radilo i o komunistima, a radilo se i o komunistima iz ranijih razdoblja, da je on pomagao komunistima u vrijeme rata i spašavao ih. Znači, njemu je na prvom mjestu bio čovjek. Osobe za koje se zalagao bile su vrlo zanimljive, od visokih dužnosnika, kao što ste rekli, NDH, do pripadnika čak i drugih vojski i četnika. Ni u tome nije se suzdržavao pomoći i takvima. Prema nekim izvorima, Krunoslav Draganović bio je član protusovjetske i protukomunističke organizacije Gladio. Međutim, povjesničari tvrde da za to nema dokaza. Postoje one informacije koje kruže: Draganović je radio za CIA, radio za ovu službu, radio za onu. Ma ne može se reći da on radio kao njihov službeni suradnik, nego on s njima surađivao, znači poznavao je ljude, od njih crpio informacije, tražio od njih pomoć da bi oni pomogli njemu, a ponajprije sa ovim ciljem humanitarnim za pomoć drugima. Prvi je počeo prikupljati dokaze o poslijeratnim zločinima jugoslavenskih partizana. Zato je u vrijeme pregovora o normalizaciji odnosa Jugoslavije i Vatikana postao smetnja. Poslan je u Austriju. Tek kad na neki način prođe ta nekakva izbjeglička kriza i kad on poslije pređe u Austriju, onda počinje njegov maksimalni rad na istraživanju tih partizanskih zločina na Križnom putu i Blajburgu. Velečasni Krunoslav Draganović istraživao je komunističke zločine u Jugoslaviji za vrijeme i po svršetku Drugog svjetskog rata.
Činio je to ovdje u Italiji gdje je službovao od 1943. godine. Nakon rata spasio je veliki broj hrvatskih izbjeglica prebacivanjem u prekomorske zemlje. Ovdje u svetištu Marije Majke i Kraljice u Trstu krajem ljeta 1967. godine služio je misu. Nakon iste pozvanje na ručak u restoran u blizini talijansko-jugoslavenske granice. Međutim, umjesto na ručku, velečasni Draganović se našao u rukama UDBE s druge strane granice. Moji klevetnici šire otrovnu laž kako sam išao na dogovore u Jugoslaviju i sastajao se s Džemalom Bijedićem. Bio čak u gostima kod Tite. U interesu istine, u interesu svog ugleda, trebao bih reći što se sa mnom dogodilo. Nakon svete mise u Zavjetnoj crkvi Majke i Kraljice kraj Trsta, 10. rujna 1967. imao sam poći na doručak u jednu gostionicu na samoj granici Jugoslavije. Bila je čuvena po izvrsnim goljenicama. Kako nisam poseban ljubitelj mesa, odlučio sam se na to da ne ražalostim ljude koje sam smatrao dobronamjernim. Odmah zatim imali smo krenuti autom u Beč. U gostionicu su me pratila 2 čovjeka, Asim Šahinpašić i Ivan Galić. Prvi je bio trgovac svoje vrste i veliki hvališa. Pokazujući ožiljke svojih rana, govorio je da je bio instruktor neke turske vojne grupe u Korejskom ratu. Drugi put opet da je rane zadobio u borbi s četnicima kod Zvornika. Drugi čovjek bio Imoćanin i neke vrste trgovca automobilima koje je prodavao u Jugoslaviji, kako sam naknadno doznao. Kako sam mogao biti tako lakovjeran? Prvo, kao humanitarni radnik, imao sam često surađivati s ljudima koji nisu bili čisto zlato. Asim, istina, nije bio ozbiljnog karaktera, ali sam ga smatrao dobronamjernim. Drugo, uljuljkan u tvrdnje da bi akcija protiv mene izazvala preveliki međunarodni škandal, izgubio sam svaki osjećaj za nesigurnost. Ta moja lakomislena bezbrižnost bit će uskoro i vrlo osjetljivo kažnjena. Kud sad? Nisam siguran, nisam nikad išao odavde. Mislim da je desno. U stvari, siguran sam da je desno. Mislim da tu ne može biti gostionica koju tražimo. Zašli smo u neku šumicu u kojoj nije bilo žive duše. Vidio sam da se Asim teško snalazi, što je on tumačio da nikada nije došao do te gostionice iz toga pravca. Sve te okolnosti nisu me upozorile na tešku opasnost. Što je ovo? Pa gdje smo mi to? Ovo je granica. Pa rekao sam da tu ne može biti gostionica. Bože. Dobar dan. Vi mora da se zalutali. Ne bojte se. To se ovdje stalno dešava. Ali starešina će doći da vam provjeri papire, pa vas molim da izađete jedan po jedan iz auta. Možete vi prvi. Znao sam, ako ja pokažem svoj austrijski pasoš sa svojim imenom i prezimenom, da je odmah situacija zapečaćena. Jedini koji je eventualno mogao nešto učiniti bio je Asim sa svojim turskim pasošem. Ja sam sad.
Kažete, zalutali ste. A kuda ste krenuli? Tražili smo gostionicu. Vaše ime i prezime? Hans Mayer. Ja sam austrijski državljanin. E pa, druže Mayer, vaš pasoš. Krunoslav Draganović. Moj druže Mayer, poći ćete s nama. Sima i Galića nisam više nikada vidio. Gospodine, iz tvoje ruke primam i smrt. Ali ako je moguće, onda da to ne bude vješanje. Obje osobe koje su s Draganovićem bile u automobilu kad su prešli granicu, bili su suradnici Jugoslavenske tajne službe. Asim Šahin-Pašić je radio za UDBU, isto tako kao Ivan Galić. Galić je bio suradnik Sarajevske centrale UDBE pod pseudonimom Fritz 2, a u njegovu dosjeu službenik UDBE koji ga je držao na vezi je zapisao da je sklon švercu, da je neradnik i da je angažiran za specijalne akcije u emigraciji. Po meni su ga očito ovi suradnici UDBE koji su ga vozili u autu namjerno iskonstruirali da su se izgubili i prevezli preko granice. Znači, on ide s njima ciljano i želi ići s njima, ali ne zna da ulazi u Jugoslaviju. Znači, on nije nasilno otet, prešao je granicu, tak je on bar bio uvjeren, zalutao je i normalno jugoslavenske vlasti su ga uhitili. Krunoslav Draganović završava u zatvoru. Tajne službe razrađuju plan, točnije političku trgovinu. Velečasnik će u UDBI potpisati doživotni zavjet šutnje u zamjenu za slobodu. Slobodu kakvom je vidi UDBA. Zavjetovat će se da nikada nikomu neće govoriti kako je dospio u Jugoslaviju. Režim potom odustaje od suđenja, jer njime bi izravno napao Vatikan, s kojim upravo pregovara o obnovi diplomatskih odnosa. On traži da ga se smjesti u Hrvatsku. Tome se protivi Savka Dabčević-Kučar i ne dozvoljava njegov povratak u Hrvatsku. Čekada, biskup Čekada, koji je najviše uključen u te aktivnosti jer se događa u njegovoj biskupiji, pokušava pomoći, traži da ga se smjesti određeni u samostan. U početku se tome vlasti protive, poslije pristaju na to, ali da bude stalno pod njihovim nadzorom. Akciju Franjo, kako je nazvala Draganovićevu otmicu, tajna služba prikazala je kao njegov dragovoljan povratak u Jugoslaviju. On sam o svom povratku u Jugoslaviju najprije šuti. A poslije o tome priča najbližim prijateljima. Uvjerava ih da je slučajno zalutao. Ni danas nije posve jasno čini li to kako bi ih zaštitio od istine, a time i tajne policije, ili uistinu niti sam ne zna da je u stvari otet. Veličasnom Draganoviću dopušteno je svećeničko djelovanje u Sarajevu. Poslije će se on kretati po Jugoslaviji, održavati čak i određene tribine, susretati se s određenim ljudima i na izgled izvana djelovati slobodno, ali u stalnoj pratnji suradnika UDBE. Krunoslav Draganović do kraja života bio je pod potpunim operativno-tehničkim nadzorom UDBE. Praćen je svaki njegov korak i susret. Prostorije u kojima je živio i radio bile su ozvučane. Telefonski razgovori prisluškivani. Pošta cenzurirana, otvarana i pregledavana. Umro je prirodnom smrću 83. godine u Sarajevu. Najveći dio dokumentacije Krunoslava Draganovića o poslijeratnim partizanskim zločinima ostao je sačuvan kod njegovih prijatelja i suradnika u inozemstvu.
neki koji su nastavili djelovati na tragu Draganovićevih napora imali su još težu sudbinu. Tako je Ivo Bogdan, koji je uredio knjigu upravo na temelju Draganovićevoga gradiva na španjolskom jeziku La Tragedia de Bleiburg, je 1971. godine ubijen u Buenos Airesu. Krunoslav Draganović je do svoje otmice surađivao s vodstvom udruge Počasni Blajburški vod, koju su 1951. osnovali preživjeli sudionici Blajburške tragedije. Tajnik udruge bio je Nikica Martinović. Jugoslavenske vlasti nisu bez sumnje mogle trpjeti činjenicu da jedan mali, običan austrijski trgovac svojim svakodnevnim javnim djelovanjem podsjeća na činjenicu da je jugoslavensko državno vodstvo, počevši od Tita, pojedinih ministara, pripadnika diplomacije, bilo sastavljeno od ljudi koji su bez sumnje bili odgovorni za masovne ratne i poratne zločine. Šezdesetogodišnji Nikica Martinović 1975. na 30-godišnjicu Blajburške tragedije planirao je organizirati komemoraciju na kojoj bi došlo nekoliko desetaka tisuća Hrvata iz cijeloga svijeta. Vrh komunističke partije i jugoslavenske tajne službe odlučile su to spriječiti. Te zimske večeri, kao gotovo i svakog dana malo iza 18 sati, parkirao je točno ovdje na Baumbach placu u Klagenfurtu, ispred svoje trgovine sa cvijećem. Netom nakon ulaska u trgovinu odjeknuli su pucnjevi, sve se odigralo munjevito. Atentatori su neopaženo pobjegli, a Nikica Martinović je preminuo na putu prema bolnici. Nikica Martinović je ostavio iza sebe 4 djece, a najmlađe je imalo 4 godine. Jedini svjedok koji je policiji mogao nešto reći o događaju bila je 12-godišnja djevojčica koja je ulazila u trgovinu upravo u trenutku kad ju je ubojica žurno napuštao. Ona je dala njegov opis. Otprilike 20-godišnjak, visok oko 175 cm, ovalna lica, duže crne kose, u crnim hlačama i crnoj zakopčanoj kožnoj jakni.